Projekt Demokratsko procjepljenje bio je projekt Hrvatskog debatnog društva na kojem sam radila kao jedna od mentorica na projektu i kroz projekt smo zapravo obišli preko 40 srednjih škola s ciljem povećanja kompetencija građanskog odgoja i obrazovanja među učenicima. Zapravo glavnina ovog projekta je bila poticanje nekakve promjene u društvu. Ovo smo odlučili napraviti putem škola i putem nekakvog projekta koji će i omogućiti tu nekakvu tranziciju, to jest most između donositelja promjena i odluka i samih učenika škola. Demokratsko procjepljenje je imalo više uloga i ja bih se usudila reći da su dvije možda glavne. Prva je provedba debatnog modela građanskog odgoja i obrazovanja, a druga bi bilo osnaživanje učenika u komunikaciji sa tijelima lokalne samouprave, odnosno donositeljima odluka. U projektu Demokratsko procjepljenje se radilo o tome da smo okupili zainteresirane profesore koji su htjeli pokrenuti debatni klub u svojoj školi i uz to sudjelovati u nekakvom angažmanu u zajednici. Pomagali smo tim profesorima u implementaciji debatne metodologije, pokretanju debatnog programa s idejom toga da se učenici aktiviraju u proučavanju nekih problema i nakon toga rješavanju tih problema u svojoj zajednici. Projekt Demokratsko procjepljenje je bio zbilja sveobuhvatan, međutim mislim ono što je glavno bilo i glavni cilj svih naših napora koji HDD zapravo već godinama radi je osnažiti mlade za aktivno sudjelovanje u društvu na koji god način mi to mogli, poželjeli ili predvidjeli. Ono što je meni bilo jako zanimljivo u sklopu projekta Demokratsko procjepljenje je što nismo radili samo sa učenicima, nego tako reći sa cijelom zajednicom. Znači nismo se samo bavili pripremom učenika i učenica da budu aktivniji mladi u svojoj zajednici, već smo zapravo pripremali i zajednicu za te aktivne mlade. Jer često dolazi do tog paradoksa, ti imaš mlade koje žele sudjelovati, koje bi htjeli nešto reći, ali nemaju okruženje u kojem to mogu. I zapravo smo mi malo tu i radili na tome da cijelu zajednicu činimo prijemčljivijom za ideje i potrebe mladih. Tako da smo radili i sa profesorima i sa samim školama, radili smo s donositeljima odluka i u konačnici smo radili sa nekakvom širom zajednicom, s ostalim udrugama, roditeljima, prijateljima. Možemo imati super aktivne mlade koji žele nešto reći, žele nešto napraviti, ali ako nema nikakvo plodno tlo na koje te ideje i želje mogu pasti, neće se ništa desiti. Pa smo nekako išli raditi u dva smjera. Debatni model građanskog odgoja i obrazovanja zapravo je odgovor HDD-a na tu potrebu da se učenike srednjih škola potakne na aktivnije sudjelovanje u zajednici. Ono što smo kroz ovaj projekt razvili je zapravo naš model reakcije na to, koristeći debatnu metodologiju, fokusirajući se na analizu, na argumentaciju i na prepoznavanje ključnih dionika unutar nekog procesa kako bi zapravo onda mladi mogli razviti svoje ideje i predstaviti ih donositeljima odluka. Građansko odgoj i obrazovanje zapravo možemo podijeliti na dva neka načina. Prvi bi bio teorijsko razumijevanje toga kako funkcioniraju zapravo tijela lokalne, odnosno državne uprave, i druga bi bio onda osnaživanje učenika da i sami sudjeluju u tome kako zapravo državni procesi odlučivanja mogu funkcionirati. Htjeli smo povezati ono čime se HDD već 20 godina bavi, a to je debata, sa pristupom građanskom odgoju i obrazovanju koji imamo u školama. Dosta često čujemo možda i neku kritiku kako je debata samo teorijska vještina, gdje mladi učenici i učenice uče kako argumentirati, kako pristupati određenom problemu, zastupati svoje ciljeve, kritičko promišljati, ali da možda nema neku praktičku primjenu, s čime se mi nismo složili, nego smo ovim projektom htjeli dokazati da debata kao takva i debatne vještine imaju i praktičnu primjenu, a to je kroz deliberaciju. Proučavamo materiju, sagledavamo s više strana, koristimo jasan format formuliranja, argumentacije, pristupa problemu i tako dalje. Dakle, koristimo taj set alata koji inače koristimo u debati, debatnom programu, kako bismo analizirali neke probleme, pitanja, na kraju dana rasprave u kontekstu društvenih problema i u ovom slučaju, dakle, stvari s kojima se učenici susreću.